Kadetska momčad Cibal je u odgođenoj utakmici 27. kola prve Hrvatske nogometne lige mladeži ugostila je vršnjake Dinama i pritom izgubila, modri su slavili rezultatom 2-1. Goste je do prednosti doveo Borovec u 4. minuti, izjednačio je Šorli u 38. a 5 minuta prije kraja utakmice Brekalo je donio Zagrepčanima sva 3 boda. Cibalini kadeti trenutno su 8. s 45 osvojenih bodova, ali imaju prigodu taj plasman popraviti ove nedjelje kada ih, kao i klupske juniore, očekuje odigravanje za ostale utakmice 26. prvenstvenog kola protiv Dugopolja. Nogometaši Bedema i Graničara svoj zaostatak iz 28. kola treće Hrvatske nogometne lige Istok odradili su jučer na travnjaku Ivankovačkog igrališta Grac, a uspješniji su bili Ivankovčani koji su pobijedili 3-1. Do početne prednosti doveo ih je Rajić Sudar, za Graničar je izjednačio Dalić autogolom s početka nastavka, da bi Marošević i Lučić iz kaznenog udarca postavili konačnih 3-1 za Bedem. Ivankovčani su tako prekinuli pobjednički post koji je trajao čak 66 dana, a crna serija Županjaca ujedno se protegnula na već 7. prvenstvenu utakmicu. Na travnjaku Cibalinog stadiona danas je održan tradicionalni olimpijski festival osnovnih škola koji je okupio osnovnoškolce s područja cijele Vukovarsko-srijemske županije. Evo ovdje su učenici od 1. do 4. razreda, 12 škola, 11 ekipa, 576 učenika. Sve je, kao i na pravim pravcatim olimpijskim igrama, počelo svečanim mimohodom sudionika, nastavljeno je paljenjem olimpijskog plamena, a nije izostala ni pripadajuća prisega. U ime svih natjecatelja obećavam da ćemo sudjelovati na olimpijskom festivalu na način da ćemo poštovati i slijediti pravila pod kojim se održava, da ćemo se posvetiti športu u istinskom športskom duhu za slavu športa i na čast naših ekipa. A ekipe su se nadmetale u 5 disciplina. Na programu su bili mali nogomet, bacanje loptice, trčanje na 50 metara, štafeta 4 x 25 metara i skok u dalj. Bilo je razigrano, lepršavo, dakako i u duhu fair playa. Osnovna ideja vodilja ovog nacionalnog projekta i je njegovanje olimpijskog duha među djecom i promicanje olimpijskih ideala, poštivanje pravila igre i drugih sudionika, te njegovanje timskog duha i odbacivanje svakog oblika nasilja. Nema ništa ljepše nego vidjeti ovako na stadionu 500 klinaca koji se bave sportom. To je jedna od glavnih aktivnosti i akcija Hrvatskog školskog sportskog saveza. Uključi što više mladih učenika. Moram istaknuti, imamo program Univerzalna sportska škola. Ovo su sve polaznici Univerzalne sportske škole. Koju je na razini Hrvatske u školskoj godini 2013. i 2014. pohađalo čak 10.000 učenika, u projekt je uključeno oko 430 osnovnih škola. Namjera je jasna, sport svakom djetetu, svakom učeniku. Inače, na današnjem vinkovačkom natjecanju, čiju su tehničku organizaciju potpisali Vukovarsko-srijemska županija i grad Vinkovci, najuspješniji su bili učenici osnovne škole Ivana Mažuranića Rokovci Andrijaševci, drugo mjesto pripalo je prošlogodišnjem pobjedniku osnovnoj školi Stjepana Antolovića iz Privlake, a treća je bila osnovna škola Ivana Mažuranića Vinkovci. Fair play trofej pripao je pak vinkovačkoj osnovnoj školi Bartola Kašića.